Politika. Za jedne samo način da se osvoji vlast i poveća moć. Biti na vlasti njihov je jedini cilj. No za druge, politika je umijeće rješavanja zajedničkih problema. Put do stvaranja boljeg društva. Kako god shvaćali politiku, ključan pojam povezan s njom su ideologije. Tako naime nazivamo skup ideja o tome kako urediti i organizirati život u nekom društvu. Da bismo ih lakše razumjeli, ideologije dijelimo u 3 nadkategorije, odnosno metaideologije. Monizam, populizam i pluralizam. U monističke ideologije spadaju religijski fundamentalizam, komunizam i fašizam. One se razlikuju u cijelom nizu obilježja, ali dijele i neka zajednička. Na primjer, da postoji jedna apsolutna politička istina. Zaboravite individualne slobode. Važna je snaga kolektiva. Ona će nas dovesti do konačne pobjede. Monističke političke ideologije smatraju da postoji samo jedan ispravan način organizacije političkog života. Postoji samo jedna apsolutna politička istina koju se uopće ne smije propitivati. One zagovaraju monopol političke istine, bez obzira temeljio se taj monopol na klasi, rasi ili religiji. Svaki onaj koji tvrdi da je politika iznad i prije religije ne razumije naše društvo. Religija vodi, a politika slijedi. Sve monističke ideologije imaju nekoliko ključnih obilježja koja ćete lako prepoznati ako širom otvorite oči i načulite uši. Za početak u takvim ideologijama postoji samo jedna istina, a nju je zabranjeno propitivati. Postojanje nekih apstraktnih ljudskih prava izmišljotina je koju treba razobličiti i odbaciti. Takvi političari pozivaju na nasilje. Ne poštuju temeljna ljudska prava i slobode. Revolucija nužno uključuje i nasilje, no to je jedini način na koji možemo uspostaviti apsolutnu vlast radničke klase. U monističkim ideologijama kompromis ne postoji. Ono što je najbitnije, potpuni poraz naših političkih neprijatelja. Kompromis je izraz slabosti. A vođa je neupitni autoritet i izvor istine. Svaku kritiku u monističkim ideologijama potrebno je kazniti. Oni koji dovode u pitanje mudrost našeg vođe nisu zaslužili uživati u blagodatima naše zajednice. Dakle, u monističkim ideologijama vrijedi jedna istina, jedan vođa, bez propitivanja. Ajmo. Molim, ovo je javan prostor, smijem govoriti. Jedan vođa, jedna istina, bez propitivanja. Zašto da mislim, kada oni misle za mene? Populizam smatra da je najvažnija društvena podjela ona podjela na 2 međusobno suprotstavljene grupe. Na jednoj strani dobar i pošten narod, a na drugoj strani loše i korumpirane političke elite. Nema među pripadnicima naroda stvarnih razlika. Najbitnije je da su oni neprijateljski nastrojeni prema lošim elitama. Isto tako, među političkim elitama nema stvarne razlike, iako se nazivaju različitim političkim opcijama. Svi su oni za populiste jednako loši i korumpirani. Politička oligarhija? Pa to vodi ovo društvo u propast. Jedino nas povratak narodnoj mudrosti može spasiti. Najčešće se govori o lijevom, desnom i centrističkom populizmu. Vrste, odnosno tipovi populizma, definiraju se u odnosu na skupine ljudi, takozvane opasne druge, koji zajedno s elitama ugrožavaju narod. Za lijeve populiste to su najčešće pripadnici financijske, odnosno bankarske elite, a za desne populiste oni najčešće dolaze iz redova migranata ili manjina. Migranti će ugroziti naš način života, ali ne samo to. Oteće našim građanima ono malo radnih mjesta što je preostalo. Nanjušiti populističku ideologiju u političkoj kuhinji nije teško. U zavodljivim izjavama i govorima često je prisutan narod.
Ili se na njega pozivaju, ili se s narodom identificiraju. Ustav kaže da vlast proizlazi iz naroda. Ako je to tako, zašto onda o svemu odlučuju korumpirane i odnarođene elite? Populisti prema iskušanom receptu redovito kritiziraju cijele političke elite. Stranke, političare, oligarhije, koje se proziva da narodu nanose štetu. A jasno je da nema novaca za lijekove koji su potrebni ljudima. Jer su sve pare spiskane na stranačke uhljebe koje za narod nije briga. Naši političari, pa oni jedino vide interese bankarske elite, a malog čovjeka, pa njega ko fučka. Populisti vole zagovarati izravnu demokraciju. Narod je njima, ne zaboravimo, najbitniji. Zašto o tom pitanju ne bi proveli referendum? Pa to je najčistiji oblik demokracije. Kriza, kaos, beznađe. Sva izvanredna stanja puna straha koja možete zamisliti. To je politička juha u kojoj populisti najbolje plivaju. Dragi narode, bez radikalnih društvenih i političkih promjena čeka nas kaos, a on vodi sveopćoj apatiji i beznađu koji će isprazniti čitavu zemlju. Je li bilo dobro? Pluralizam čine sve one ideologije koje imaju pluralističko viđenje politike. To zapravo znači da sve te pluralističke ideologije smatraju da u društvu postoje i da trebaju biti zastupljene različite skupine, grupe, ideje, interesi i stavovi. Izbori su najvažniji dan za demokraciju. Izađite na izbore, imate bogatu ponudu. Dajte svoj glas onima za koje mislite da to zaslužuju. Pluralizam polazi od pretpostavke da živimo u raznovrsnim i raznorodnim društvima. Ta društva traže od nas da s građanima koji su po cijelom nizu obilježja drugačiji od nas nađemo zajednički model pravičnog suživota. Najvažnije pluralističke političke ideologije su liberalizam, konzervativizam, socijaldemokracija i demokršćanstvo. To jest kršćanska demokracija. Slobodni izbori ključno su obilježje pluralizma. Politika se smatra natjecanjem političkih aktera koji zastupaju različite ideje, vrijednosti i interese. Izgubili smo izbore. A što dalje? Pa čestitat ćemo protivnicima, zaliječiti rane i ponovno krenuti u utrku za osvajanje vlasti. Politički suparnici se promatraju kao politički konkurenti, a ne kao oni koje treba zabraniti. Gledajte, ja se ne slažem sa vašim političkim programom, ali ću uvijek braniti vaše pravo da slobodno promišljate sva politička pitanja. Najvažnije političke odluke donose se u parlamentu, u kojem sjede zastupnici birani na izborima. Nisam sigurna da je to pitanje u kojem bi trebali odlučivati direktno građani. Bilo bi bolje da o tome raspravimo i odlučimo u parlamentu. Trodioba vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudsku je nužna i ne dovodi se u pitanje. Gledajte, niti premijer, niti ja kao predsjednik parlamenta ne znamo ništa o tim optužnicama i istragama. Takvim pitanjima ne bave se niti zakonodavna, niti izvršna vlast. Kritika u pluralizmu usmjerena je konkretnim političkim oponentima, a ne političkim elitama u cjelini. Ovom zemljom već 20 godina upravljaju demokršćani i socijaldemokrati. Izbori koji su pred nama pokazat će da je došlo vrijeme za liberale. Malo jedni, malo drugi. Ili dugo jedni, pa onda drugi. Kako god građani na slobodnim izborima odluče.